lokalno Podravskog Grad, grad Đuđevac ovaj je tjedan četvrti u Hrvatskoj prijavio projekt izgradnje novog staračkog doma na raspisani poziv Ministarstva rada, Mirovinskog susava, obitelji i socijalne politike. Ukupna vrijednost projekta iznosi oko 6 milijuna eura, a očekuje se da projekt u cijelosti bude sufinansiran u sredstvima. Pripremni radovi su već odrađeni, potrebno zemljište za provedbu projekta osigurao je grad, te su već porušene stare zgrade na navedenoj lokaciji i pripremljena je čista građevinska površina. Đurđevac je u taj veliki projekt krenuo uz podršku partnera Koprimičko-Križevačko županiju te uz potporu osam susjednih općina. Prijavu projekta ranije je za Podravski radio komentirao i gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči. To bi bila velika stvar za grad Đurđevac, okolne općine i našu županiju svi smo zajednički partneri na prijavi ovog uh, projekta. Ukupno 20 prijava može biti u Hrvatskoj, odnosno jedan projekt po Županiji se može financirati na ovom natječaju. Ukupno ima sredstava za 8 projekata, znači naš je cilj ući u 8 od 20 i osigurati financiranje i na taj način osigurati smještaj za 122 osobe u ovom novom staračkom domu. Na COSI, odnosno bivšoj gradskoj upravi, radovi dobro napreduju, to je također projekt koji je u izgradnju. Do kraja godine to će biti prostor koji je predviđen za pruženje socijalne usluge, opet briga o starijima i osobama s invaliditetom i taj projekt će isto značajno doprinijeti kvaliteti života starijih i osoba s invaliditetom u gradu Đurđevcu, a kroz ta dva projekta bi možemo reći da bi stvarno imali najvišu razinu takve usluge u Hrvatskoj. Istaknuo je gradonačelnik te je napomenuo kako ovo nije klasični dom za starije i nemoćne kakav je u Koprivnici, već da je ovo centar za starije osobe. Naime, osim smještaja, centar će pružati i usluge boravka, poludnevnog boravka i usluge cijelodnevnog boravka, pružanje psihosocijalnog savjetovanja i psihosocijalne podrške i pružanje usluge pomoći. Ukupna površina objekta biće 3000 kvadrata, a centar će biti energetski neovisan jer će se izgraditi fotonaponska elektrana te solarni kolektori za pripremu tople vode a voda će se zagrijavati dizelisom topline. Korisnici ustanove bit će stanovnici s područja prijavitelja, a sadašnja ekonomska cijena je 796 eura, od čega će pola sufinancirati županija te grad ili općina s područja korisnika. Ipak očekuje se da će cijena biti i niža jer će dom biti energetski neovisan. Projektom je osiguran prostor i opremanje ordinacije za rad liječnika obiteljske medicine u samom centru. Planirane su brojne dnevne i rekreativne aktivnosti, korisnici će imati osiguranu pratnju na liječničke preglede, dostavu lijekova i ostale potrebne u

Općina Kloštar Podravski bazira se na turizmu i naša strategija u budućnosti je da budemo turistička općina. Istaknuo je to u emisiji susjedne općine Siniša Pavlović, načelnik općine Kloštar Podravski. Na tragu razvoja zdravstvenog turizma prijavljen je i projekt izgradnje toplica, odnosno terma Kloštar, koji je ušao i u nacionalne plan oporavka i odpornosti među pet projekata Koprivničko-Križevačke županije u sklopu razvojnog sporazuma za sjeverozapadnu Hrvatsku. Načelnik Pavlović za Podravski radio po prvi put je Najavio je kako se uz spomenute terme priprema i još jedan veliki i značajan projekt. Prvi put ću sad reći da mi imamo još jedan projekat uz te toplice nakon toga da bi se radila tu i posoperativna bolnica. To znači da kad vi sad idete u neke toplice, neću ih spominjati, morate čekati po devet mjeseci i, i svakako se snalaziti. Mi imamo podršku Hrvatskog rukometnog e, saveza za to. Imali smo koordinaciju, imali smo sastanak sa Koprivnim. Bolnicom, sa Virovitičkom bolnicom i vjerujte da fizijatri i ravnatelji su bili oduševljeni a ne samo oni nego i moja prezentacija u ministarstvu u Zagrebu jer je ovo vrlo bitan projekat ne samo te toplice i ta bolnica ne samo za općinu Kloštar ne samo za našu županiju već i šire što se tiče toplica meni je bilo drago da i grad Đuđevac i općine koje imaju izvor tople vode, a vjerujte da velika većina ima, jer evo taj dio od Panonskog mora, znači od Ludbrega do Slatine da svi ležimo na pitkoj vodi i na toploj vodi i ja budem rekel da smo mi dudeki ako neke ne napravimo po tom pitanju, a Mađari, naši susjedni, iza rijeke Drave u dužini 100 km imaju 7 toplica, tako da vjerujte posla bude za sve Rekao je Pavlović te pohvalio turističku zajednicu grada Đuđaca i turističku zajednicu područja Dravski peski dodavši kako je zajedništvo ključno u razvoju atraktivnosti lokalnih sadržaja i turističke ponude kontinentalnog turizma našeg kraja. Usko vezano uz razvoj turizma je omogućavanje poljoprivrednicima i domaćim OPG-ovima boljeg plasmana na tržištu trebamo potpisati ugovor kroz dva, tri tjedna kad bude gotova administrativna provjera, ne znam još ko je, je dobio tržnicu u kloštru. Znači, strategija i planiranje je bilo da naši OPG-ovci, kojih imamo 273 na prostoru općine, od toga 50 vrlo aktivnih, da mogu gdje odložiti to svoje voće i povrće Znači jer nemaju gdje skladištiti, to je podbroj jedan. I neće to samo biti za općinu Kloštar, već i za susjedne e, nama općine i grad Đuđevac koji će moći to koristiti. To vam se zove kružna ekonomija. E onda dolazi u pitanje taj turizam. Znači razmišljamo apsolutno o svemu i da naš poljoprijednik proda taj proizvod i da ovaj turista ima svježi proizvod. Tako da svi ćemo se naći tu da naši dobri vinogradari koji ih imamo na tom kraju jako puno sa jako kvalitetnim vinima da prodaju isto svoj proizvod, naši sirevi da se prodaju, naša jagoda, naš, naša paprika, naš paradajs a turistu je zasigurno najbolje kad kupi ono prirodno, a ne vakumirano i ko zna otkud. Trenutno, jedan od najvećih projekata na području općine Kloštar podravski je projekt aglomeracija, nakon čega će se krenuti i uzge izgradnju pješačku i biciklističke saze u Kloštru i Budančevici. Na tri ministarstva se sada javljamo, ministarstvo regionalnog razvoja, ministarstvo graditeljstva i ministarstvo unutarnjih poslova za ove pješačke staze, znači neće više biti asfaltirane, već će biti tlakavci sa rubnjacima, to je i lijepo i sigurnije, a uz to ima još jedan projekat, hvale vredan, od strane Hrvatski cesta, znači od centra Kloštra pa sve do Lidla u Đurecu ide biciklistička staza. Načelnik Pavlović osvrnuo se i na svoj mandat načelnika općine i planove, a o svemu više poslušajte na stranici Podravski radio HR emisija Susjedne općine. Udruga vinogradara i vočara Šiljer iz Kloštara Podravskog organizirala je tradicionalnu izložbu vina koja se već 28 puta držala povodom blagdana Svetog Josipa u Domu kulture Kloštar Podravski. Kako stoji na stranicama općine, za ovu izložbu je prikupljeno rekordnih 310 uzoraka vina. Zlatna odliče je primilo 78 sudionika, srebrom je ocijenjeno 164 vina, 39 je postalo brončano, dok je pet vina primilo priznanja za sudjelovanje. Mješavina bijelih sorata Mirela postalo je šampionom izložbe proizvođača vina Koren. Iz vinogradarskih podroma obitelji Koren priznanja za zlatna vina dobilo još 10 uzoraka. Brojni posjetitelji i ljubitelji dobre kapljice mogli su degustirati izložena i nagrađena vina te uživati u zabavnom dijelu večeri. U osnovnoj školi Đuđeva i jučer je održana tradicionalna priredba za građanstvo pozdrav proljeću, te je tako obilježen prvi dan proljeća, a ravnatelj osnovne škole Đuđeva, Daniel Domišljanović, opisao je ovu priredbu ne samo tradicionalnom, nego i humanitarnom. Tako je da naša priredba i ove godine ima humanitarni karakter u kojoj skupljamo za župni karitas koji će kasnije uveseliti elevo, one koji su nam najpotrebiti sa područja grada. Također, evo, koristim priliku da zahvalim svim sudionicima, svim učiteljima, učenicima, roditeljima koji su donesli znači, i te naše humanitarne darove, a isto tako i svima onima koji su sudjelovali u pripremi i prezentaciji današnje priredbe. Evo, veselimo se i naravno uživat ćemo u svakom detalju koji priredba donese. A ravnatelj Domišljanović zahvalio se svim sudionicima, učiteljima i roditeljima na humanitarnim darovima, a isto tako svima koji su sudjelovali u pripremi i izvedbi priredbe Pozdrav proljeću. Priredbu je obilježio dječji osmije koji se svakom točkom priredbe sve više odcrtavao na licima svih prisutnih, a tako su djeca osnovne škole Đurđevac još jednom podsjetila i mlade i stare kako je dobro činiti dobro. Izbornik Hrvatske ženske juniorske reprezentacije Nenad Smiljanec objavio je poziv za reprezentativnu akciju koja će se od 10. do 16. održati u Ivanićgradu. Okupljanje je planirano za 10. travnja u Zagrebu, a izbornik Smiljanec je na to okupljanje pozvao i igračice i članove iz redova podravke Vegete Katju Vuković i Niku Galinec. U Pitomači je jučer odigrana prijateljska utakmica između domaće ekipe NK Pitomača i gostiju NK Slaven Belupa. Utakmica je bila humanitarnog karaktera kako bi se prikupila sredstva za liječenje šestogodišnjeg Mateja Mioljevića koji boluje od leukemije. Utakmica je završila rezultatom 2-2. Što se tiče same, utakmice golove za domaćina postigli su Babiću 13. iz kazenog udarca te Plavčić 16 minuta kasnije, a golove za Slaven Belubo posigli su Perošević i Crnac 50. odnosno 67. minuti. Treba istaknuti da je Koprivnička momčad 80 minuta igrala s manje crveni kartanu u 10. minuti susreta za radio Emioć. Na utakmici je prikupljeno 3274 eura koja će biti uplaćena za liječenje malog Matea. Vrijeme Vrijeme u Podravini do kraja dana i dalje većinom sunčano s umjerenom na oblakom. Sutra nas čeka također stabilno vrijeme kao i danas, pretežno sunčano i iznad prosječno toplo. Sutra ujutro temperatura oko 6, maksimalna dnevna do 23. Ujutro je kod nas u nizini, mjesemice moguća kratkotrajna magla, vjetar slab. U gradu Đužacu trenutno mjerimo uz poluoblačno vrijeme 20 stupnjeva. Lokalno podravsko radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravsko grad.